običaj napomenuti da se ljudi ne bi smjeli nikako mrziti zbog toga što je neko rođen u ovoj naciji ili u ovoj rasi ili od ovog ili od onog oca. Niko od nas na svijetu nije mogao izabrati ni oca, ni majku, ni vrijeme rođenja, ni dolaska na ovaj svijet, kao što nije mogao.